Eto, dragi naši, dobrodošli u room tour našeg stana. Eto, da vidite kako smo mi završni touch stavili na naš stan, kako smo sami bez majstora, bez ičije pomoći, sami zgletali zidove koji su bili jako oštećeni i prefarbali same zidove. Evo, dok Gordana malo više stvari opisuje, ja ću se potruditi da vam snimim totalnu okolinu ovih prostorija, pa ću lijepo moliti svoju uvaženu suprugu da ona krene sa... Evo, kao što reče Dražen na početku videa, odnosno moj suprug, ovoga, evo, kao što vidite, on vam pokazuje naš uradi sam dijelom. Znači gotove zidove, okrećene zidove i sve vidjet ćete i plafon kako je okrećen. Dakle, ja sam malo prije rekla pa smo se nešto imali malih tehničkih problema. Znači rekla sam da su nam pomagali znači, trgovci iz boja i lakova, znači savjetima i tamo smo kupovali boje. I najprije što ćete vidjeti u nastavku u videa, ali ne ovog nego u jednom drugom videu jer nismo uspjeli kuhnju baš očistiti dobro, ali kuhnja je isto gotova, tako da ne bi mislili da to nećemo pokazati, to hoćemo pokazati, ali moramo malo srediti bolje. Znači sad vam evo pokazati dnevnu sobu. Dnevni boravak, duša. Da, dnevni boravak. Evo, sve vidite kako je i naše lijepe zavjese su promijenjene. I to znači bile su dosta u jako lošem stanju, evo tu. Što se tiče ove sobe, Gordana je izostavila, kako bi se reklo, glavnog meštra za plafon, za glavnog meštra za plafon, evo ja ću ga još jedan put pokazat, možda čak i ako uspijem u cijelosti, evo ja ga mogu i ovako pokazati. Znači pomagala je gospođa Kata Mikita. Jeste, ili Svekrva. Da, Svekrva, ali rekla sam iz razloga, zato da ljudi ovoga, mislim, rekla bi ja Svekrva naglasila bi. Ona je pomagala, ali mi nismo taj dan snimali dok je bila, jer evo, nismo je htjeli opterećivati snimanjem. Eto, vidite. A na isti način je u sobi isto pomogla da se ovoga, jedan zid obora. Da. Evo kao vidite kako boravak sad trenutno izgleda, znači ne znam koliko ste vidjeli da nema više onog elementa koji je bio uvijek iza nas i sve, a sad ćemo lagano, lagano, skroz lagano moći preći u našu lijepu spavaću sobu, evo da vidite kako to sad uredno i lijepo izgleda, naravno tu u onom odmariću ću biti stvari od našega sina, njegova robica i sve što mu je potrebno. Jedino kad sad još ćemo možda i ovaj kreveć gdje ga zapravo supruga mi sjedi, njega ćemo možda promijeniti i ovaj odmar ćemo vidjeti. Treba ga dobro detaljno pogledati u kojem je on stanju da nas ne bi iznenadio sa svojim padom. Evo, ovaj stol kao što ste vidjeli, gdje je laptop, tu dolazi sutra moj komp iz moje sobe, znači iz maminog stana gdje sam bio dok nisam upoznao ovu predivnu suprugu i najljepšu djevojku ovoga svijeta. Iza nju se, evo, vidite i vi. I sve. A kažem, tu će taj stol će otići u našu spavaću sobu, a sad će Goga moja, zapravo supruga, ja se ispričavam,
Kao što moram naviknuti da mi je supruga. Evo, ja ću vam malo pokazat dok Goga odluči da će ona nama našu zajedničku zabavaću sobu pokazati. Pa evo, možemo se polako uputiti u sobi. Onda, mlada dano. Evo, idemo dalje. Eto, kao što smo rekli, evo, mi se nalazimo u našoj spavačoj sobi ili bračni sobi, ko kako hoće. Naravno, ne znam koliko ste vidjeli, ako se sjećate onog odmara kojeg smo krpali, istrpavali, ja se ispričavam. Eto, njega više nažalost nema i tim bolje. Eto, čist je zid. Tu možda evo vidite di, manja je soba, nekih, hajmo reći, 3 kvadrata je širine, ali tak smo danas probali mjeriti. Evo tu di je Gordanina stolica i di je noćna lampa, tu planiramo kupiti jedan mali noćni odmarić. Koji da, bi bio, a tu di je evo ovaj mali ovaj kao singerica ili poznata mašina za šivanje, ona će biti prebačena u drugi dio naše spavače sobe, jer tu dolazi kinderbed, zato to će biti omogućeno tako da Gordana može komunicirati sa kinderbedom i sa bebačem. A možda čak i taj kinderbed napravimo tako da bude drito uz nju i uz naš bračni krevet. Evo, sad ću vam pokazati ovaj zid kojeg vi vidite. To je isto moja majka krečila. Isto je, znači ona je krečila, došla je tu i pokrečila nam je zid. Plafon smo, ja i moja menadžerica, zapravo naša menadžerica kanala, zapravo menadžerica Marina i buduća kuma. Da, evo, to je... Ona je pomogla nam krećiti. Malo ću vam sad više ovaj dio tu pokazati, tako da ga bolje... Da ga bolje vidite, eto kako smo i rekli. A sad ćete vidjeti drugi dio sobe. Dobro. Drugi dio sobe kako smo uredili, znači sa našom dragom donacijom. Znači evo tamo gdje su dvije stolice, one će ići u dnevni boravak i tu će ići šivača mašina. I evo vidite kako izgleda naša novo pečena bračna soba. Znači police za maloga, naš trokrilni odmar. Naš trokrilni odmar, ovaj odmar od prije. I sad ćete vidjeti ovaj zid koji je bio jako, kako bi se reklo, dosta je bio u ruševnom stanju i svašta nešto, evo ja ću vam ga pokazati. Evo, znači jako je bio, kako se ono veli, pun rupa, pun svačega, ali evo uspjeli smo ga spasiti, srediti. Izgledat tamo gdje je trebalo, tamo gdje nije trebalo, nismo. I to je to. Eto da malo uživate u našoj bračnoj sobi, to ću vam dopustiti par sekundi.
Eto, vidite kako sad to lijepo izgleda. Eto, i to bi bilo... Eto, ja ću molit svoju lijepu suprugu. Naravno, još ćemo pa snimit... Naravno, još ćemo snimit i kuhinju. Dobro, danas ne, jer smo dosta umorni. Ali evo, vidite sad kako to super sve izgleda. Ja ću molit svoju dragu suprugu da... Eto, kao što je moja draga supruga, uvažena supruga rekla da ćemo snimati i našu uređenu kuhinju. Pa eto, pošto smo sad izašli iz sobe, pa nadam se da će moja supruga lijepo objasniti kako su evo, naši... Evo, mi ulazimo u kuhinju. Kako su radovi tekli. Kao što znate, radovi su tekli tako da smo najprije skidali jedan dio gdje je bila uljena boja. Da, evo kao što vidite. Sa jednom smrdljivom tekućinom. Koja je evo, jako sad ćemo prikazati. Ne znam koliko se svi sjećate ovih zidova, oni su sad lijepo, uredno obrađeni. Evo vidite da je sve novo, sad da je sve to novo. Da, da još ubacim nešto je novo, kao što vidite tu su zavjese nove. Tako je. To smo prije par dana kupili nove zavjese. Tako je. Vani je mrak i to nam paše. Ako se možda sjećate videa Uradi sam, to će moja supruga malo više opisati što... Skidanje uljene boje, pa onda skidanje iz plafona stare boje, koja nije naravno uljena boja bila. I evo, sad to je rezultat. Eto, ako se možda sjećate... Zidova. Ako se možda sjećate... ako se možda sjećate videa di sam ja bio stalno na ljestvama i di sam ja stalno radio sa špatlom di smo skidali staru boju onu i orunovu i sve, eto ja ću vam kratko kroz taj video proći. Znači, kroz svije te dijelove bilo je dosta i naporno, dosta je bilo i rupica po zidovima i sve, ali evo, sad ćete vidjeti plafon, kako je to danas izgleda. Evo, vidite ga da je sasvim nešto drugačije. I sad ću ja probati se približiti svojoj supruzi. Evo sad vidite kako to izgleda okrećeno. Da, u međuvremenu nam je kao što znate i ona stara pećpu. To ćemo reći u drugom dijelu videa, dobro. Evo da vidite, sad ću moja supruga preći tamo gdje je teta toster i stol. Pa ćemo malo više se, evo da ja vama pokažem ovih dijelova, ako se svi sjećate dobro. Da ću vam ovako pokazati, samo malo da se ja tu izbacim, evo ga. Ako se ti svih dijelova vi dobro sjećate, evo tu je lampa naravno, evo ga. Evo, ovo smo sve ispopravljali. Naravno, ja sam to sve sam radio. Moja supruga je bila jako, jako vrijedna i to je sve lijepo posnimala. I da, evo, ja ću se još... Evo, vidite ovaj zid tu tamo. Znači, sve je to novo. I da, što je moja druga... Moja bolja polovica ili moja supruga. Kao što znate, sjećate se one starinske peći. Upravo to. Mislim, nije starinska, ona je bila na plin i na struju i sve skupa, ali je bila puno veća od ove, kao što vidite. I nju smo usput promijenili, ali vidjet ćete
nju samu u jednom od naših videa. Da, ali već ste prije vidjeli da smo radili kolače, već s njom i sve skupa. Da. Eto, što drugo reći? Ispričavam se, kao što vidite, peć je nova, peć je sad ova končareva. I to je to. I to je to. A vi nas zapratite u našim videima, lajkajte, šerajte, komentirajte i molit ću, stavit ću demanti na ovaj video, jer prvo izaći će video gdje ćemo mi ponovo objasniti neke stvari ovoga kanala. Neću, više ja neću dopuštati da mi se govori da smo užasni, da smo ovo, da smo ono. Jednostavno, ja ću vam ispisati stvari ponašanje ovog kanala, jer mislim da ljudi ovoga svijeta kulture prema osobama sa invaliditetom i da nemaju obrazovanja, znači prva stvar, mi smo se jako puno pomučili da bi došli do neke zarade od kanala i dali cijelog sebe, znači ne imali smo privatnog života i ne imali smo svog slobodnog vremena. Sve smo podredili YouTube-u i nekome da bi se dokazali da možemo i da smo mi vrijedni ovog života. A pogotovo kad dođe i naš sin, naša beba, ljubavi i tog svega, tako da neću više dopuštati. Jednostavno, komentari koji nisu vezani uz kanal ili jednostavno vuku na govor mržnje, ja ću ih jednostavno počet brisat. Ne želim takve ljude da nas prate. Ne želimo. Tako da, eto, ulažem demanti. Ne znam da li se supruga sa mnom slaže ili ne. Pa od jedne osobe smo dobili, mislim, komentar da smo užasni, da neće gledati naše videe gdje jedemo. Da kakav je to video. Da. A znači, ta će osoba znat ko je to napisao ili napisala, nije bitno sad da li je muško ili žensko. Bio u pitanju ili bila u pitanju, nebitno, osoba zna koja je. Prva stvar, neke stvari su. Ja prvo nisam profesionalna kuharica, tako da se zna. Druga stvar, da se javio možda neki kuhar, prešutila bi ovo. A sad neću prešutiti jer ovo nije u redu. Mi radimo iz naših resursa, iz naših posuda koje imamo. Tu mi si ne možemo priuštiti sad nešto, ne znam šta, super posude koje su profesionalni kuhari imaju u svojim kuhnjama i sve. Da. To je jedna stvar. Druga stvar, koliko ja znam neke. Mi kad radimo kolače, mi nismo profesionalni slastičari, tako da znate. Mi radimo kao što bi svaka domaćica radila kolač prema receptu koji nađe ili u knjizi svojoj u kući ili negdje na internetu ili gdje god nađe ili dobio od nekoga. Tako, evo, ja kažem. Da. Tako da nećemo se više to dopuštati. Mi smo jedan pozitivan kanal i takav želimo i ostati. Neke osobe, ako ne žele pogledati taj video ili im se smuči dok ga gledaju ili nešto, ne moraju komentirati. Ja ću ovom prilikom izreklamirati kanal jednog poznatog youtubera koji svoj kanal, ima svoj kanal i on je svoj kanal podredio tome da jede McDonald's hranu. Pa odite kod njega pa probajte njemu neka iskomentirati ili nešto di čovjek nema. A čovjek je super i stvarno ima super kanal i pomogao je meni osobno. Gordana je naslijedila njegove pretplatnike koji su došli i mi se zahvaljujemo i njemu i pretplatnicima koji nas prate i koji. Piko, ovim putem te pozdravljamo i evo, javi nam se ako nas gledaš ili slušaš ili nešto, pa javi se u naš inbox. Evo. Tako da, eto. A mi se vidimo u nastavku naših videa i molit ću sve pratitelje
YouTube kanala Ekopar Ljubav. Drago nam je da nas podržavate, to nam jako puno znači. Druga stvar, drago mi je kad komentirate neke stvari. I hvala vam lijepim, svim lijepim komentarima i savjetima. I gdje, dobro, gdje je konstruktivna kritika, to prihvaćamo, ali ovo je bilo malo bez veze. Komentar, užasni ste, gledamo vaše jedinje. Da, mislim, gledajte, to je sve, kanal je velike tematike. Eto, a mi ćemo još snimiti takav video gdje ćemo detaljnije obrazložiti sve stvari i mi se vidimo u idućem videu. Da, pozdrav. Tako, pozdrav.